Ostanemo još u sferi ekonomskih tema. Sa zadovoljstvom u studiju pozdravljam doktora ekonomije Josea Manuela Torresa, jednog od vodećih evropskih stručnjaka u poslovnoj edukaciji i menadžmentu promjene. Doktore Torres, u Zagreb ste danas najavili projekt nazvan Ubrzajmo Hrvatsku. Nama se u Hrvatskoj ponekad čini kao da smo zastali u vremenu kako se svijet mijenja. Smatrate da Hrvatska i njena ekonomija moraju biti brži, moraju se probuditi? Kako, na koji način? Definitely. Definitivno tako smatram. Daću vam samo nekolicinu primjera. Sada što imamo u svijetu su recimo tvrtke, recimo kao što je Uber. To je najveća taksi tvrtka na svijetu, a nema niti jedno vozilo. Alibaba je najveći prodavatelj maloprodaje, a nema svoju robu. Airbnb je najveća tvrtka koja daje ljudima, odnosno upoznaje ljude sa kućama, a nemaju same svoje nekretnine. Facebook je najveća tvrtka za medija, nema... Gdje je tu Hrvatska? Kako se mi možemo iz jedne spore ekonomije na taj način prilagoditi? Gdje je potrebna promjena? Mislim da sam sretan što sam ovdje već 8 mjeseci, 4 navrata boravio u Hrvatskoj. Jedna od stvari koju sam ovdje zamijetio je prilika ili mogućnost da imate pojedinačnu revoluciju. Što bi to značilo? U prošlosti Hrvatska je morala čekati da bi se izabrala, odnosno hrvatski ljudi su morali čekati da bi ih izabrali sa sveučilišta ili neke tvrtke. Sada imate priliku da svaki hrvatski građanin sam. Kao savjetnik predsjednika uprava više od 400 tvrtki diljem Europe, možete li usporediti probleme koje imaju recimo hrvatske kompanije koje ste također sreli i sa onima recimo u zemlje Europske unije? Koliko smo mi tu uopće komparativni? U redu. Prije 6 godina počeli smo raditi sa pojedincima i imamo mnogo uspješnih priča diljem Europe. Također imamo i neke uspješne priče u SAD-u. Vidim više sličnosti nego razlika kada se sve usporedi. Radio sam diljem Europe, pogotovo u Španjolskoj, otkud porijeklom dolazim. Ono što sam primijetio je, na primjer, da direktori uprava postaju junaci. To su jednostavno ljudi koji moraju raditi u različitim situacijama. Vrlo ste mi dobro pitanje postavili. Moje mišljenje je da su tvrtke zapravo samo skupine ljudi. Ti ljudi, najveći problem koji imaju je njihov problem da se usredotoče. Oni se doista moraju usredotočiti. Koliko je važan lider kompanije? Prvi čovjek. Koliko je važan prvi čovjek kompanije? Dakle, CEO, koliko o njemu ovisi, a koliko ovisi zapravo o svim drugima? U konačnici postoji velika razlika između upravitelja i vođe. Upravitelj je, odnosno menadžer, netko ko upravlja onime što postoji. A vođa je osoba, on ili ona, koja prva radi. Ponekad je to i lice tvrtke, ali moje uvjerenje je da ljudi ne čine ono što čuju. Ljudi čine ono što vide vođu da radi. Već godinama primjenjujete koncept upravljanja promjenama i vremenom. Smatrate da je planiranje ključna riječ. Koliko se držimo onog što isplaniramo i zašto je to tako teško? Dakle, i pojedincima i tvrtkama. Ja sam radio na sveučilištu kao predavač. 2010. godine odlučio sam početi, odnosno pokrenuti prvu tvrtku. To je bilo iznimno veliko iskustvo u smislu učenja, ali jedna stvar koja mi je nedostala bila je specifičan plan. Ponekad poduzetnici ili čak direktori uprava vjeruju da imaju plan, međutim, ono što imaju je samo želja. Konkretni plan sa nekim miljokazima je nešto što je nužno potrebno. Istina je da neke tvrtke imaju takav plan, ali nemaju sposobnost da ga izvrše. Za mene je glavni razlog zbog tog dolazi je što im nedostaje samo izvršenje. Dakle, neki ljudi i tvrtke imaju plan, no ne naprave ono što treba napraviti da bi se vidjelo da li se taj plan svakog dana ili svake godine ili na kraju svakoga mjeseca ili tjedna doista izvršava. To treba činiti na kraju svakog dana. Dakle, izvršenje je ključni problem kompanija u Hrvatskoj. Vidjeli ste kako funkcioniraju, kako su organizirane i praktički praćenje rezultata na dnevnoj razini. Imam tu sreću da mogu putovati diljem svijeta i raditi sa tolikim
tvrtkama? Odgovorit ću sa tri riječi. Prva je riječ plan. Plan je vrlo važan. Druga riječ je sposobnost komunikacije, odnosno da se iskomunicira plan. Ako to uspijete, ako uspijete prenijeti taj plan na pravi način, cijela organizacija će se zdušno njime baviti. A treća riječ koja je glavna je izvršenje. Dakle, izvršenje je sve. Mnogi se educiraju, kompanije napišu sjajne poslovne planove, međutim cijela ideja se raspadne za nekoliko mjeseci. O čemu ovisi zapravo to izvršenje? Zašto je to dakle točka na kojoj se sve prelama? One of the people I learned Jedna od osoba od koje sam u prošlosti učio govorila je da disciplina znači da se recimo nešto teži 3 kilograma, a ako imate disciplinu da svršavite 3 kila, to je kao da imate, ako sam dobro razumjela. No, what I'm saying is that vrlo je teško biti discipliniran unutar tvrtki. Ako radite na toj disciplini, znači ako imate navike, radne navike, da biste nešto radili kroz 20 dana ili kroz 30 dana, onda možete postići uspjeh. No, ako ne radite na disciplini samoga plana, onda ćete žaliti na kraju godine. Dakle, jedno od mojih pitanja za sve upravitelje u Hrvatskoj menadžere koji možda slušaju ovo, za godinu dana hoćete li slaviti ili ćete objašnjavati? Da. Evo, kakva su vaša iskustva? Koliko bi recimo Hrvatskoj sa njenim ekonomskim sustavom, ovakvim kakav je, i relativnom sporošću ekonomije, trebalo vremena da se na neki način pokrene? Mi imamo dojam da smo godinama na mjestu. Politike nude svoje rješenja, biznis se prilagođava, snalazi se kako može, međutim, evo da apstrahiramo politički okoliš, a da vidimo što je to što zapravo ekonomija sama može, a da bi bila efikasnija. Yes, one of my expertise is jedno od mojih područja u kojoj sam stručan je upravljanje vremenom. Jedan koncept bih vam želio prenijeti, to je razlika između mnogo rada i napornog rada. Mnogo rada je dio kulture ovdje u Hrvatskoj ili u Španjolskoj, dakle mediteranskim zemljama. Mi smo na to navikli da mnogo radimo, da idemo vrlo rano u ured i da odlazimo kasno iz ureda. Međutim, u današnjem gospodarstvu nam treba naporan rad. Dakle, pod naporom podrazumijevam vrlo male aktivnosti, ali koje imaju velik učinak. Dakle, telefonski razgovori, neki problem koji se treba riješiti. Dakle, na kraju dana morate moći reći, pa da, evo ga, ja stvarno zaslužujem svoju plaću, zaslužujem biti u dio ove tvrtke, to je za mene naporan rad. Dakle, moramo promijeniti taj koncept, nije me doista briga koliko sati moji ljudi rade, pokažite mi kako naporno radite. Najavili ste konferenciju koja će se održati krajem rujna u Hrvatskoj. Probudi se, ubrzajmo Hrvatsku. Bićete vi i članovi vašeg tima, koje ćete poruke zapravo dati hrvatskim poslovnim ljudima i ovima ljudima koje zanima zapravo razvoj biznisa i progres? Yeah, we are preparing mi pripremamo veliku konferenciju u Hrvatskoj. To će se vjerojatno goditi krajem rujna, znači vjerojatno 29. ili 30. rujna. Tri su poruke glavne koje želimo prenijeti. Prva je nužnost da se probudite. Dakle, ljudi koji će dolaziti na konferenciju naučit će specifične tehnike, jednostavne korake koje moraju iskoristiti da bi probudili svoje osoblje i tvrtke. Također ćemo se baviti i konceptom uzlijetanja. Dakle, morate se prvo probuditi i zatim uzletiti. Rezultati su dakle neke jednostavne tehnike koje ako svakog dana primjenjujete u tri koraka, dakle probudite se, ne samo kao direktor nego i čitava tvrtka, zatim uzletiti unutar same zemlje. Mislim da je to drugi korak i mislim da je to ono što nam treba. Kao što sam ranije rekao, treba nam revolucija na razini pojedinca. To pokušavamo postići. Dakle, ključna je promjena na dnevnoj razini. 100% ste u pravu, da. Vi morate biti promjena koju želite vidjeti u Hrvatskoj. Doktor Torres, hvala vam na gostovanju u Studiju 4 i puno uspjeha. Thank you. Hvala vama.